TDR je vodeći proizvođač cigareta u jugoistočnoj Europi s prodajom većom od 14 milijardi cigareta godišnje. Sjedište kompanije je u Rovinju, a tvornica je smještena u Kanfanaru. Godišnji prihod TDR-a premašuje 300 milijuna eura, a profit 90 milijuna eura. Najvažniji brend TDR-a je Ronkel, koji je od svog nastanka 1979. godine sinonim za najbolju cigaretu u Hrvatskoj i regiji. TDR danas zapošljava više od 800 zaposlenika. TDR je vodeći proizvođač cigareta na regionalnom tržištu s tržišnim udjelom od 85% u Hrvatskoj, 38% u Bosni i Hercegovini, 9% u Srbiji, te s više od 27% na cijelom području jugoistočne Europe. U svim državama regije TDR ima vlastite kompanije s gotovo 200 zaposlenika. TDR svoju prodajnu mrežu razvija i na drugim europskim tržištima, u zemljama Srednjeg i Bliskog istoka, te su njegovi proizvodi prisutni i u Češkoj, Španjolskoj, Italiji i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Izgradnja novih proizvodnih pogona TDR-a i Istra Grafike u Kanfanaru započela je 2005. godine s namjerom da po svojoj tehničko-tehnološkoj opremljenosti i kapacitetima omoguće vrhunsku kvalitetu proizvodnje u skladu s najstrožim standardima očuvanja okoliša. Nova tvornica TDR-a s radom je započela 2007. a godišnje može proizvesti 20 milijardi, odnosno 20.000 tona cigareta, dok je kapacitet fleksibilan i u slučaju potrebe može se povećati za 30% bez dodatnih ulaganja. TDR je članica Adris grupe, jedne od najuspješnijih hrvatskih kompanija, koja pored duhanske industrije u svome sastavu ima jednu od najuspješnijih hrvatskih turističkih korporacija, Maistru. Prvi snažan investicijski ciklus Adris grupe otpočeo je 2005. ulaganjima u proizvodne kapacitete u Kanfanaru, najvećom greenfield investicijom vrijednom 123 milijuna eura, te petogodišnjim planom ulaganja u turizam na području Istre vrijednim više od 300 milijuna eura.